trakice šarenog papira, malo pomagalo za savijanje, malo ljepila i puno mašte. To je otprilike sve što vam treba za tehniku kvilinga. Kako pomoću nje stvoriti različite oblike, radionicu je organizirao Muzej Brodskog Posavlja. Osnovni alat za radionicu je ova iglica za kviling, pomoću koje namatamo papir. I onda od tog namotanog papira zapravo možemo slagati svakakve oblike, od cvjetića, leptira, riba, ovisno o mašti. To je tehnika motanja papira i meni je iskreno zabavno. Napravio sam travnjak sa cvijećem i drvom, ptica i srce. Što evo trenutno radiš? Sovu. Sovu. Je li teško? Ne. Lijepo sam se zabavio i družio sa drugom djecom. Ja bi pozvao svoje vršnjake i zašto? Je, bi pozvao bih zato što je zabavno i možeš biti kreativan. A kreativni mogu biti i sudionici druge radionice koju će muzej organizirati petkom. Imamo radionice koje će se održavati srijedom, radionice kvilinga. I u suradnji sa Hrvatskim filatelističkim društvom petkom u razdoblju, dakle u vremenu od 10 do 12 sati održava se mala škola numizmatike i mala škola filatelije. Dakle, srijeda i petak dani su kada su vrata muzeja otvorena za djecu i mlade i to sve do 15. srpnja i u kolovozu ponovno sadržaj ovoga puta za mlade, no i njihove roditelje. Organiziramo radionice Mala škola slikarstva koju će voditi naša slikarica Ivana Kutuzović, dakle u drugoj polovici pred sam početak školske godine i Malu školu grafike koju će voditi Igor Čabrajak. A muzej se i ove godine priključio kazališnoj družini Ivana Brlić-Mažuranić. Naime, brodski kazalištarci za vikend priređuju treće Malih dane, kazališni festival na otvorenom. Trajeće 3 dana, sve počinje u petak radionicom, a potom predstavom. U 20 sati kazališna družina Ivana Brlić-Mažuranić izvešće predstavu Mačak u čizmama u atriju muzeja. Zašto u 20 sati? Zato što iza naše predstave očekujemo jedno malo iznenađenje za gledatelje. Nastavak slijedi u subotu od 10 sati u atriju muzeja s 2 predstave dramske skupine Tintilinić, a svoju će zatim odigrati i klub Regoč. Tu pozivam stvarno građanstvo, ta je predstava humanitarnog karaktera, jer ulaznice koje se kupe bit će namijenjene za projekt Zlatna kapljica dobrote za novi dom udruge Regoč. A od 12 sati također u atriju muzeja svi će imati priliku naučiti kako se izrađuju oblici od balona. Malih dani završavaju u nedjelju. Na Lutvinci u mjesnom odboru organizirana je pričaonica bajki, a od 11 sati ponovno u muzejskom dvorištu radionica Mali scenograf. To su male scenografije u kutijama. To je otprilike ono isto što se događa i na sceni, samo umanjeno. Mogu doći svi zainteresirani, znači namijenjeno je prvenstveno djeci, ali svako ko je znati željan, dobro došao je. I dok će druge galerijske ustanove odmarati, Muzej Brodskog Posavlja priređuje nam i 3 vrijedne izložbe ovoga ljeta, i to izložbu ratne fotografije u suradnji s veleposlanstvom Ukrajine. Svoje radove predstavit će i književno-likovno društvo Berislavić, a u srpnju ćemo imati prigodu razgledati uživo dijela poznatog akademskog kipara Antuna Babića.